Yes, absolutely there. Moglo bi se reći da je ovo bilo veoma neugodno jutro za Njemačku, 80 godina nakon što se dogodio holokaust. Veoma snažnu poruku uputio je ambasador Nikaragve, Carlos Gomez, koji je izjavio kako se čini da Njemačka nije u stanju vidjeti razliku između samoodbrane i genocida. Poručio je također da njemačka politika koja se poziva na nacionalni interes te u osnovi postojanje Njemačke u velikoj mjeri povezuje s postojanjem Izraela, navodi na pogrešan zaključak, da tu nije riječ samo o njemačkom osjećaju krivice, već da u tome postoji i poslovni i geopolitički aspekt. Kazao je da, iako Njemačka sada priznaje da postoji moguće kršenje međunarodnog zakona u Izraelu, i dalje prodaje svoje oružje toj zemlji. I nije tu riječ samo o uobičajenom poslovanju, već unaprijeđenom. Stoga bi se moglo reći da su argumenti koje je iznijela Nikaragva u posljednjih nekoliko sati bili veoma snažni.